Drage učenice i dragi učenici, dobrodošli u još jednu video lekciju Škole za život. Ja sam Samantha Kretić, te ću vam danas održati lekciju iz hrvatskog jezika. Lekcija naziva Povjestica namijenjena je učenicima 6. razreda osnovne škole. Zajedno ćemo naučiti što je povjestica, koja su njezina obilježja te kako je razlikovati od drugih književnih vrsta. Za uspješno praćenje nastave i sudjelovanje u njoj potrebni su računalo i pristup internetu, olovka i papir. Prije obrađivanja naše današnje teme prisjetit ćemo se određenih pojmova. Prvi je takav pojam lirika. Sigurna sam da vam pojam nije stran, te mi možete odgovoriti na pitanje što je karakteristično za lirsko izražavanje. Pojam koji možemo povezati s lirikom jest osjećajnost, odnosno izražavanje intimnih osjećaja. Spomenuti osjećaj mogu biti povezani sa ženom, muškarcem, prijateljima, ali i s prirodom, domovinom, religijom. Ostala su lirska obilježja kratkoća, slikovitost, ritmičnost. Slikovitost se postiže pomoću pjesničkih slika i stilskih figura, odnosno stilskih izraženih sredstava. Možete li se prisjetiti nekoliko primjera pjesničkih slika i stilskih figura? Dakle, pjesničke slike mogu biti vizualne, auditivne, taktilne, a neke stilske figure su personifikacija, usporedba, epitet, metafora, kontrast. Spomenula sam i ritmičnost. Ritmičnost se postiže rimom i stilskim figurama kao što su asonanca i aliteracija. Lirska obilježja mogu imati dijela koja su pisana u stihu, ali i u prozi. Iako će zapravo pojam, sam pojam lirike, ljude najčešće asocirati na izražavanje u stihu, odnosno na pjesme. Idući je važan pojam epika. Epska obilježja mogu imati dijela u stihu, ali i u prozi. U epskim se dijelima opisuju događaji iz stvarnog života, događaji koje možemo povezati s važnim osobama, ali i događaj iz mitologije i povijesti. Teme u epskim dijelima često su vezane s jednom cijelom zajednicom i onime što je toj zajednici važno. Epsko dijelo možemo prepoznati i po kompoziciji. Sjećamo li se koji su dijelovi kompozicije? Dijelovi su kompozicije uvod, zaplet radnje, vrhunac radnje, rasplet radnje i završetak. Osim toga, epsko dijelo obiluje opisima i pripovijedanjem. U sve navedeno, u epskom dijelu pojavljuje se i pripovijedač. Prisjetimo se u kojim sve licima može biti pripovijedač. Pripovijedač se zapravo može pojaviti u svim licima jednine, odnosno množine. No može ga najčešće susrećemo u prvom licu jednine ili pak u trećem licu jednine. Ponovili smo lirska i epska obilježja, jer književna vrsta koju ćemo danas obrađivati sadrži upravo i lirska i epska obilježja. Povjestice je lirsko-epska pjesma s temom iz hrvatske povijesti ili narodne predaje i poučnim završetkom. Zvuči li vam poznato spomenuti naziv? Vjerujem da je dio vas čuo za naziv povjestica. Naime, hrvatski književnik August Šenoa napisao je zbirku povjestica istoimenog naziva, povjestice. Budući da se djelo nalazi na popisu obavezne lektire za 6. razred, iskreno se nadam da ga netko od vas i pročitao. Ako niste, ne brinite, jer na ekranu se nalazi link pomoću kojeg možete u nekoliko klika doći do elektroničke verzije dijela te ga u miru pročitati. Na ekranu se nalazi slika sadržaja Šenoinih povjestica.
Pročitat ćemo sada naslove. Postolar i vrag, kameni svatvi, kugina kuća, gvozdeni div, Anka Neretvanka, smrt Petra Svačića, šljivari, prokleta klijep, Vinko Hreljanović, Mile Gojslavica, propast Venecije. Razmislite i odgovorite zvuči li vam koji od spomenutih naslova poznato. Jeste li čuli za koje ime i prezime s ovog popisa? Pretpostavljam da ste na satu povijesti čuli za Petra Svačića, odnosno Snačića. Sjećamo li se tko je on bio? Petar Svačić bio je vladar u razdoblju 1093. do 1097. a ostao je zapamćen kao posljednji hrvatski vladar narodne krvi. Godine 1097. dolazi do bitke na Gvozdu. Crvenom točkicom na karti označeno je mjesto gdje se nalazi planina Gvozd. Kako je Petar Svačić u sukobu s ugarskim kraljem Kolomanom poginuo, njemu u čast Gvozd nosi naziv Petrova gora. Jedno od najpoznatijih likovnih prikaza smrti Petra Svačića je djelo Otona Ivekovića Smrt kralja Petra Svačića na gori Gvozdu 1097. godine. Bitka na Gvozdu poslužila je kao nadahnuće Augustu Šenoj, te je napisao jednu povjesticu s tom temom. Na koji je način Šenoa pristupio temi? Kojim se motivima poslužio pišući djelo? Mogu li se pronaći poveznice između motiva koje vidimo na slici Otona Ivekovića i motiva kojima se služi Šenoa? To su samo neke od pitanja na koje odgovore možete pronaći ako pročitate djelo. A pitanje na koje mi možete dati odgovor u ovome trenutku jest, na temelju svega što ste sada čuli, o kakvom se tipu teme radi u povjestici Smrt Petra Svačića? Radi se o temi iz hrvatske povijesti. Na početku smo povjesticu definirali kao lirsko-epsku pjesmu s temom iz hrvatske povijesti ili narodne predaje. Vjerujem da je pojam hrvatske povijesti jasan. Dakle, ako je tema preuzeta iz hrvatske povijesti, govori o povijesnome događaju ili o važnoj povijesnoj osobi, na primjer vladaru. No što znači pojam narodna predaja? Narodna predaja obuhvaća priče, legende, koje se prenose s koljena na koljeno, dakle koje žive u narodu. Objasnit ćemo to na primjeru još jedne Šenojine povjestice, Kameni svatovi. Ako je povjestica nadahnuta narodnom pričom, to je tema joj je preuzeta iz narodne predaje, ispod naslova dijela naći će se takva informacija, kao što možete vidjeti na ekranu. Kameni svati nalaze se na sjeverozapadnom dijelu Medvjednice, a radi se o skupini dolomitnih stijena. Prema narodnoj predaji, stijene su nastale nakon što je majka jednoga mladoženje kletvom okamenila svatove jer je bila nezadovoljna budućom snahom. Iz ukratko opisane teme narodne priče jasno je da se radi o zabranjenoj ljubavi. Dvoje se mladih voli, no netko ih želi spriječiti u realizaciji njihove ljubavi. Dijelovi u kojima sin prizne da je zaljubljen itekako se mogu povezati s izražavanjem intimnih osjećaja, što je jedno od obilježja lirike. Sada ćemo pročitati dio povjestice Kameni svatovi. Molim vas da pažljivo slušate te pratite tekst na ekranu. Kameni svatovi. Pod vrletnim susjedgradom živio vam starac mlinar. Broj vreće pšeničnice, broj mlinar bijeli dinar. Srce mu se razveseli, smiješeći se starac veli. Vreće kese, zemlju mlin, sve će dobit dragi sin. Pod vrletnim susjedgradom živi s njime mlinarica. S njime broji, s njim se znoji, baš je vrijedna gazdarica. Kako bijelo ruho sklada, šapće kroz smijeh. Snaho mlada, kada dođeš u naš mlin, bit ćeš gospa, goso sin.
Ide vrijeme, majka radi, štedi, kupi, redi, gladi. Niže kupi, sve to više, čeka, čeka i uzdiše. Perje čiha, kuću sprema, majka čeka, snahe nema. A jedinče, majčin sinče, ocu starcu pripomoć. Radi tiho u svom mlinu, pa se muči dan i noć. Malo zbori, mnogo misli, valjda su ga jade stisli. Pa će jednom sinu majka, upol plaća, upol smijeha. Sinko, život nije bajka, kad se ljubi, nema grijeha. Zakona je Božje krivac, kad je mladić samo živac. Gledaj, sinko, ja sam stara, s posla otac već ma lakše. Mlada gospa redi bolje, mlada leđa nose lakše. Pa bi čako rado gledo, od svog čeda milo čedo. Lijep si, mlad si, imaš čime, svuda slovi naše ime. Nema nigdje takvog mlina, nema nigdje takvog sina. Sto srdaca željkujete, sto djerica ščekujete. Dobre kuće, lica lijepa, pamet ti je, sinko, slijepa. Što ti duša sama tuži, gaseć silom srca plamen. Što se srcem ne udruži, sinko, sinko, ti si kamen. Sinko, sinko, moj neveni, sinko, dragi, daj se ženi. Kakav je dojam na vas ostavio pročitani dio povjestice? Nadam se da vam se svidio pročitani dio, pa možemo krenuti dalje s našom obradom. Vaš je zadatak imenovati stilska izražena sredstva. Stilska izražena sredstva lirska su obilježja koja doprinose slikovitosti. Koja stilska izražena sredstva primjećujete u stihu Sinko, sinko, ti si kamen? Dakle, radi se o prenesenom značenju i ponavljanju. U stihu Kako bijelo ruho sklada, što je bijelo? Bijelo je epitet. Sljedeći primjer nalazi se u stihu Da sve dršće kruto stijenje. Tko inače dršće? Može li stijena drhtati? Stijena u uobičajenim okolnostima ne može drhtati. Dakle, to može čovjek. Pa prema tome ovdje se radi o personifikaciji. Uz bogatstvo siromaštva je idući primjer. U kakvom su odnosu riječ bogatstvo i siromaštvo? To su zapravo dva suprotna pojma, pa prema tome ovdje je riječ o stilskoj figuri koju nazivamo kontrast. Pročitat ćemo dio Kamenih svatova i zajedno odgovoriti na pitanja. Pod vrletnim susjedgradom živio vam starac mlinar. Broj vreće pšeničnice, broj mlinar bijeli dinar. Srce mu se razveseli, smiješeći se starac veli. Vreće kese, zemlju mlin, sve će dobit dragi sin. Sada pažljivo pogledajte dio povjestice napisan na ekranu. O kakvom se tipu stiha radi? Dakle, vidimo da se radi o kombinaciji slobodnog i vezanog stiha. Pokušajte odrediti rimu. Vjerujem da ste vi također ovako označili rimu. Dakle, B, C, B, D, D, E, E. Odnosno, možemo primijetiti da se radi o kombinaciji ukrštene i parne rime. Sada vam je zadatak pronaći primjere za aliteraciju i asonancu. Znamo li što su aliteracija i asonanca? Aliteracija i asonanca su glasovne figure. Aliteracija je ponavljanje suglasnika, asonanca ponavljanje samoglasnika. Dakle, tražimo primjere u kojima se u istome stihu ponavlja više puta neki samoglasnik, odnosno suglasnik.
Primjer stihova s aliteracijom. Srce mu se razveseli, smiješeći se starac veli. Dakle, ponavlja se suglasnik s. Za asonancu sam izdvojila primjer vreće, kese, zemlju, mlin. Ponavlja se samoglasnik e. Sve što smo sada naveli doprinosi ritmičnosti u dijelu. Pripada li ritmičnost u epska ili lirska obilježja? Ritmičnost pripada u lirska obilježja. Pažljivo poslušajte sljedeće stihove. Majko, klikne sina kmili, ovrat majci, ruke krili. Upol plača, upol smijeha, nemoj dalje da me koriš, da od toga majko zboriš. Kad se ljubi, nema grijeha. Nisam majko, nisam kamen, srce mi je cigli plamen. A pri poslu revne ruke, zatomljuju srca muke. Ljubi majko, kunem ti se, više negli zlatna zvijezda, ljubi neba vedrevise, negli ptice svoja gnjezda. Tko se sve pojavljuje u pročitanome dijelu? Pojavljuju se sin, majka i tko još? Ako niste sigurni, pogledajte stih. Majko, klikne sina kmili. Tko nam daje do znanja da se sin obratio majci? To je pripovjedač. Likovi i pripovjedač epska su obilježja. A što likovi međusobno rade? Likovi međusobno razgovaraju. Kako nazivamo razgovor između likova? Takav razgovor u dijelu nazivamo dijalog. Promotrimo sada sljedeće stihove. Bijeli zidi lijepog mlina, crna sad su razvalina. Što saznemo iz tih stihova? Saznemo u kakvom je stanju mlin, kako izgledaju njegovi zidovi. Odnosno, to je što? To je opis mlina. A sada ćemo pogledati sljedeće stihove. Ide vrijeme, majka radi, štedi kupi, redi gladi. Niže kupi, sve to više, čeka, čeka i uzviše. Perje čiha, kuću sprema, majka čeka, snahe nema. Jesu li ovi stihovi opis? Ovi stihovi nisu opis, nego su pripovjedanje. A pripovjedanje je uz opisivanje i dijalog jedna od pripovjednih tehnika. Pripovjedne tehnike također spadaju u epska obilježja. Kada bismo sada pročitali cijelo dijelo, uočili bismo i njegovu kompoziciju. Uvodni dio, zaplet, vrhunac radnje, rasplet i završetak. Ponovimo sada sve što smo danas naučili. Povjestice lirsko-epska pjesma s temom iz hrvatske povijesti ili narodne predaje i poučnim završetkom. Kada kažemo da je to lirsko-epska pjesma, na što mislimo? Mislimo na činjenicu da djelo sadrži lirska i epska obilježja. Koja su lirska obilježja u povjestici? Što smo sve spomenuli? Lirska su obilježja. Osjećajnost, slikovitost, ritmičnost. Kako se postiže slikovitost? Slikovitost se postiže upotrebom stilskih izraženih sredstava, dakle pjesničkim slikama i stilskim figurama, kao što su usporedba, personifikacija, epiteti, metafora. Ritmičnost se postiže rimom, stilskim figurama kao što su asonanca i aliteracija. Koje su epska obilježja? Epska su obilježja likovi i pripovjedač, kompozicija te pripovjedne tehnike, a one mogu biti opisivanje, dijalog, pripovjedanje. Sada, kada smo naučili obilježja povjestice, možemo je usporediti s lirskom pjesmom.
Lirska pjesma i povjestica su pisane u stihovima. Zajednička su im i lirska obilježja, slikovitost, ritmičnost, osjećajnost. No, povjestica je duža i opširnija književna vrsta nego li lirska pjesma. Lirska pjesma nema epskih obilježja, dok znamo da ih povjestica ima. Što se tiče teme, povjestica obrađuje temu iz hrvatske povijesti ili narodne predaje, a lirska pjesma takvu temu može imati, ali ne mora. Znamo da se lirske pjesme dijele s obzirom na svoju temu, pa tako postoje različite vrste lirskih pjesama: pejzažna, ljubavna, misaona, refleksivna i domoljubna. Vrijeme je za provjeru naučenoga gradiva. Zaokružite točan odgovor. Povjestica je, pod A, domoljubna lirska pjesma s poučnim savršetkom, pod B, epski spjev s temom iz narodne predaje i poučnim završetkom, pod C, lirsko-epska pjesma s temom iz hrvatske povijesti ili narodne predaje i poučnim završetkom. Točan odgovor nalazi se pod slovom C. Zaokruži slovo ispred točne tvrdnje. Pod A. Povjestice Augusta Šenoje tematiziraju samo događaje iz hrvatske povijesti. Pod B. August Šenoa teme za svoje povjestice preuzima iz hrvatske povijesti i narodne predaje. Pod C. August Šenoa nije autor povjestica. Točan odgovor nalazi se pod slovom B. Zaokruži slovo ispred točne tvrdnje. Lirska je pjesma opsežnija i duža od povjestice. Lirska je pjesma sažetija i kraća od povjestice. Ili pod C, lirska pjesma i povjestica su dva različita naziva za istu književnu vrstu. Točan odgovor nalazi se pod slovom B. Odgovori na pitanje. Koja su epska obilježja povjestice? Epska su obilježja povjestice, likovi, pripovjedač, kompozicija, pripovjedne tehnike, dijalog, opisivanje, pripovjedanje. Zaokruži lirska obilježja povjestice. Pod A. Stilska izražena sredstva, pod B. Dijalog, pod C. Rima, pod D. Osjećajnost, pod E. Pripovjedanje, pod F. Pripovjedač. Točni su odgovori pod A, pod C, pod D. Dakle, stilska izražena sredstva, rima, osjećajnost. Posljednji je zadatak za domaću zadaću. Na temelju onoga što ste danas naučili i svojega poznavanja hrvatske povijesti ili narodne predaje, osmislite temu za povjesticu. Opišite temu u nekoliko rečenica, maksimalno 5 rečenica. Dakle, što točno trebate napraviti? Trebate osmisliti temu za povjesticu. Prisjetite se gradiva iz povijesti. Možda vam je neki od vladara koje ste spominjali na tom predmetu zanimljiv, pa njega odaberite kao temu svoje povjestice i napišite zašto biste vi o njemu nešto htjeli napisati. Možda vam je baka pričala neke zanimljive priče iz narodne predaje, pa možete to uzeti kao svoju temu. Dakle, nemojte pisati povjesticu, nego samo odaberite temu i obrazložite zašto ste odabrali tu temu. Drage učenice i dragi učenici, na kraju smo video lekcije naziva Povjestica. Za kraj, poslušajte savjet našega Šenoje i pročitajte povjestice. Hvala vam na pažnji. Želim vam ugodan ostatak dana i puno uspjeha u savladavanju gradiva.